Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Ja sam Dražen Katalinić, gledate Mrežu danas. Vukovar 25 godina poslije, mjesto posebnog pijeteta, kamere Mreže TV u gradu heroju i koloni sjećanja. U Splitu otkriven spomenik Vukovaru, grad pod Marijanom postao prvi hrvatski grad koji se na ovakav način poklonio gradu heroju. Nakon sve učestalijih slučajeva salmonele u mesu iz uvoza, nezavisni seljaci upozoravaju na uvoznički lobi kojemu ni ministar poljoprivrede ne može ništa. Dobra vam večer. Hrvatska obilježava 25. obljetnicu vukovarske tragedije. U gradu heroju okupio se cijeli državni vrh, a u koloni sjećanja bilo je gotovo 100.000 ljudi iz cijele domovine i dijaspore. U spomen na sve žrtve Vukovara, političari su se suzdržali od političkih govora. A obilježavanje vukovarske žrtve ove se godine odvija pod geslom Vukovar, mjesto posebnog pijeteta. Nakon komemorativnog programa, iz dvorišta Vukovarske opće bolnice krenula je kolona sjećanja, koju su ove godine predvodili branitelji Vukovara i članovi obitelji poginulih, ubijenih i nasilno odvedenih hrvatskih branitelja. Vijence podno središnjeg spomen obilježja na memorijalnom groblju položio je državni vrh te predstavnici gradskog izaslanstva. Danas je ravno 25 godina od vukovarske tragedije. Vukovar je simbol otpora i simbol hrvatske slobode. To zajedništvo koje se pokazalo u Domovinskom ratu, nažalost nismo do danas puno toga naučili. Jedna od najvećih grobnica i genocida u Europi u novijoj povijesti se dogodila ovdje, na Ovčari. Ovdje su ljude zatočili par dana i onda su ih ubijali, vozili na traktorima do Ovčare i ubijali negdje 220 naših ljudi. Nikad se ne ponovilo. Bitno je da sad Vukovaru pružimo jednu šansu, to je bitno da Vukovar počne konačno živjeti. I u svakom razgovoru sa Vukovarcima, dosta sam u kontaktu sa njihovim udrugama, ljudima ovdje treba posla. Svakako sjećanje treba obilježavati mjesto gdje je bilo, evo, 25 godina, gdje su ljudi krvnički ubijeni. Tradicionalnom kolonom sjećanja u kojoj su sudjelovali brojni branitelji te državni vrh, odana je počast svim žrtvama Vukovara, a po neslužbenim procjenama obilježavanju se pridružilo oko 100.000 građana. Žrtve grada heroja prisjeća se i cijela Hrvatska. U Splitu je, i to baš na početku Vukovarske ulice, svečano otkriven spomenik Vukovaru, nazvan Lumin, a u sklopu inicijative pod nazivom I u mom gradu svijetli Vukovar. Split je time postao prvi hrvatski grad koji se na ovakav način poklonio nevinim žrtvama i braniteljima Vukovara. U čast grada heroja uz prigodni kulturni program otkriven je spomenik Lumin u Vukovarskoj ulici u Splitu. Spomenik akademske kiparice Dijane Ive Sesartić zajedno su otkrili doktorica Vini Rakić, inicijatorica cijeloga projekta I u mom gradu Vukovar svijetli, gradonačelnik Ivo Baldasar i župan Zlatko Ževrnja, a potom su i zapalili prve svijeće. 18. studenog biti će 18 godina kako Split njeguje spomen čin I u mom gradu Vukovar svijetli, dakle, kojeg sam utemeljila 1999. godine, želeći na neki nježan, tih, dostojanstven način iskazati osjećaj ne samo vlastite, nego mojih sugrađana. A mislim da je da za grad Split i za sve nas ovdje koji živimo u ovom ambijentu, ovo je jedan trenutak da stanemo ispred ovog spomenika i da se posjetimo, zamislimo, a naravno i poklonimo. Da je Vukovar podnio najveću žrtvu koja zaslužuje najdublji pijetet, iznio je župan Ževrnja. Mislim da, evo, da se Split može među prvima podičiti, da je upravo u našoj Splitskoj Vukovarskoj ulici, da smo mi prvi krenuli s tom tradicijom, ali dobro, manje je bitno tko je prvi, važno je, evo, da diljem naše domovine
da naši ljudi osjećaju taj pijetet, jer Vukovarci i obližnji građani grada Vukovara podnijeli su zaista ogromnu žrtvu. Njihovi najbliži su ubijani, silovani, njihova imanja su spaljena, kuće uništene, ljudi raseljeni, tako da evo zaista to trebamo cijeniti. Otkrivanje spomenika okončeno je emotivnim citiranjem Pere Eranovića, koji je svoju monodramu temeljio na proznim zapisima i ratnim izvještajima Siniše Glavaševića. Ko će čuvati Vukovar? Ko će Vukovar iznijeti iz mraka? Paljenjem svijeća svake se godine Vukovara i Škabrnje prisjete i Imoćani. Akciju su organizirali učenici osnovne škole Stjepana Radića. Imotski se ove godine uključio u obilježavanje godišnjice pada grada heroja Vukovara pod geslom "I u mom gradu Vukovar svijetli". Učenici najveće osnovne škole s područja Splitsko-dalmatinske županije, osnovne škole Stjepan Radić iz Imotskog, najprije su započeli s paljenjem svijeća u samom središtu grada Imotskoga. Također, tri autobusa s braniteljima uputila su se još jučer iz Imotske krajine i danas su sudjelovali u vukovarskoj koloni sjećanja. Kada su u pitanju ovi dani, kada se sjećamo Vukovara i Škabrnje, moram kazati još jednu informaciju. Naime, branitelji su u organizaciji Udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata Imotska krajina danas otišli u Škabrnju i poklonili se tamošnjim žrtvama. Kada je u pitanju obilježavanje godišnjice pada grada heroja Vukovara u Imotskom, Imoćani su u svom gradskom kinu imali priliku pogledati film pod nazivom "Ovčara, neispričana priča". Pogledajmo nekoliko kadrova koje smo snimili u gradu. Da, nekaj. Nakon sve učestalijih slučajeva salmonele u uvoznoj peradi i jajima, hrvatska javnost posebno je šokirana činjenicom da ih nadležne institucije nisu na vrijeme obavijestile o toj opasnoj bakteriji. A nezavisni hrvatski seljaci čak upozoravaju da se radi o tako moćnom uvoznom lobiju s kojim će ministar poljoprivrede, kažu, teško izaći na kraj. Pojava salmonele u mesu potakla je pitanje koliko se i na koji način zapravo kontrolira uvozna hrana. Zanima to i nezavisne hrvatske seljake, koji su svoj osvrt na pojavu salmonele iznijeli na konferenciji za novinare održanoj u Bjelovaru. I oni su sa piletinom otkrili nešto što mi pričamo već nekoliko godina. Da mi u našoj zemlji imamo svoje domaće proizvodnje negdje oko 37%, a sve ono što se uvozi u strane trgovačke centre je upitne kvalitete i upitne kakvoće. Naša granica je kao švicarski sir, jer nema nikakve kontrole. Oni koji bi trebali vršiti kontrolu, oni nisu u službi našeg ministarstva poljoprivrede, nisu u službi našeg ministarstva zdravstva, oni su u službi, ja neću reći mafije, nego ljudi koji se bave uvozom hrane. A ta hrana je negdje učešće, govorim vam, negdje oko 67%. Nezavisni seljaci smatraju da se događale brojne druge malverzacije s mesom. Dolaze artikli, u ovom slučaju meso koje se u Hrvatskoj prepakira i dobije se na njega ponovo deklaracija i što više stavlja se na ime nekog od našega proizvođača i tako se plasira na naše police i na tržište. Znači, radi se manipulacija, to je prevara, to je nešto što je nedopustivo, to je nešto što je kažnjivo, to se u pitanju su u ovom slučaju naši ljudski životi postali. Problem se stvorio i zbog neinformiranja javnosti o pojavi zaraženog mesa. Svjestan je toga i ministar poljoprivrede Tolušić, koji je izjavio kako je suludo da se o takvim stvarima ne izvještava javnost, a izvještava kad, recimo, postoji povećani udjel kikirikija u keksima. Zatražio je ministar Tolušić i razrješenje svog pomoćnika za veterinarstvo Tomislava Kiša, jer ga nije obavijestio o salmoneli pronađenoj u piletini koju je jedna mesna industrija uvezla iz Poljske, te što nije o svemu izvijestio javnost.
Stanovnici Novalje u nedjelju izlaze na referendum na kojemu će odlučiti hoće li prihvatiti prijedlog urbanističkog plana uređenja Luke Novalja. Referendum, koji gradonačelnik naziva povijesnim, odredit će budućnost Novalje jer se na njemu odlučuje o gradnji luke za nautički turizam. Poglavarstvo grada Novalje raspisalo je lokalni referendum na kojem će se građani imati priliku izjasniti prihvaćaju li urbanistički plan uređenja Luke Novalje ili ne. Jedan od novih smjerova u turizmu u kojem vodstvo grada želi usmjeriti svoj razvoj jeste upravo nautički turizam, koji bi se mogao razvijati upravo izgradnjom luke. Ovu nedjelju građani odlučuju o budućnosti Novalja, novaljskog turizma, rekao bih cijelog gospodarstva uopće, jer luka, koja je vrlo važan segment, pogotovo u ovom dijelu nautičkom, može usmjeriti naš turizam prema mnogo kvalitetnim gostima i jednom turizmu koji nije toliko ovisan o bilo kojoj populaciji, da li mladih ili starih. Prema tome, povijesni referendum koji će u mnogome utjecati na budući razvoj grada Novalje. Ovo je prvi lokalni referendum u Novalji od uspostave nove hrvatske države i zato je od povijesne važnosti za grad i sve njegove stanovnike, bez obzira kakav će konačni ishod i biti. Jedini pravi put je strateški i dugoročni razvoj turizma Novalje, koji bi maksimalno trebao koristiti svoje resurse, gdje je upravo fokus stavljen na lokalno stanovništvo, dakle na javni interes. Prvo natjecanje učenika u čitanju knjige Naglas održano je 2008. godine u Sisku, a do danas je dostiglo nivo nacionalnog natjecanja. Upravo iz tog razloga Sisak je domaćin nacionalnom natjecanju u čitanju Naglas, gdje se natječu ponajbolji učenici čitači, pobjednici na županijskim natjecanjima. U godinama koje su slijedile nakon 2008. kada je u Sisku održano prvo gradsko natjecanje u čitanju Naglas za učenike osnovnih škola, postalo je to tradicionalno događanje u Sisačkoj knjižnici. Od 2013. natjecanje se provodi na županijskoj i na nacionalnoj razini. Mi to natjecanje organiziramo na više razina, dakle sve kreće od školske razine gdje se izlučuju pobjednici koji idu na općinsko ili gradsko takmičenje, koji opet idu na županijsko takmičenje i na kraju se svi sreću ovdje u Sisku na nacionalnom natjecanju. Tu svakako želim istaknuti suradnju Narodne knjižnice i čitaonice sa knjižnicama i čitaonicama diljem Hrvatske, koje nam svakako pomažu u toj organizaciji da u svojim sredinama na nivou škola i na nivou gradova i općina organiziraju također ovo takmičenje koje zapravo doživljava svoj vrhunac ovdje u Sisku. Organizatori natjecanja su Narodna knjižnica i čitaonica Vlado Gotovac Sisak i Komisija za knjižnične usluge za djecu i mladež Hrvatskog knjižničarskog društva. Ove godine na natjecanju sudjeluju predstavnici 14 županija u mlađoj kategoriji učenici 3., 4. i 5. razreda, te starije kategorije koje čine učenici 6., 7. i 8. razreda. Ovo natjecanje razvija ljubav djece prema knjizi, razvija njihovo kritičko mišljenje, a isto tako i razvija izražajno čitanje, znači razvija njihove čitalačke sposobnosti i sposobnosti lijepog izražavanja. Svi natjecatelji u Sisak su došli u pratnji mentora sa željom da osvoje što bolje mjesto predstavljajući svoju omiljenu knjigu, čitajući ulomak iz nje. Uoči sutrašnjega sraza Hajduka i Lokomotive, u stožeru Bijelih nastavljaju uspješnu suradnju s navijačima. Udruga Naš Hajduk, koja donacijama skuplja novac za otkup dionica, otkupila je pravo dizajna na izgled 3. Hajdukovog dresa, a navijačima, odnosno donatorima, daje mogućnost da izaberu izgled košulje hajdučkoga sina. Nogometaši Hajduka sutra od 17 sati igraju protiv Lokomotive na Poljudu, koja dolazi s novim trenerom, nakon što je Ivković dobio angažman u Saudijskoj Arabiji. No to neće utjecati na igru Lokomotive, mišljenja je trener Pušnik. Ne, teško je u tjedan dana promijeniti, ne možeš promijeniti igrače, to je prvo, znači igrači su isti. I ja mislim da ni sustav igre neće se posebno menjati. Lokomotiva igra čvrsto pozadi, znamo im zadnji red, golmana, isto u veznoj liniji tamo može doći do nekih pomaka i na krilnim igračima, pošto bočni i krilni su im najjača strana, tako da ja mislim nekih punih pomaka neće biti.
Prije mjesec dana smo krenuli kao udruga s prvim projektom kojim skupljamo sredstva za otkup dionica. Svi donatori dobivaju ime na adresu za sljedeću sezonu. Kazao je to Tomislav Mikulić iz udruge Naš Hajduk. Oni koji žele uplatiti 1911 kuna i imati svoje ime na novom dresu stignu još u sljedećih 10 dana. Upravo će oni koji su platili taj ili veći iznos moći donijeti odluku o novom dresu kluba s Poljuda i to glasovanjem na web stranici udruge uz pomoć broja članske iskaznice. Mi smo kupili zapravo od kluba pravo dizajna trećeg službenog dresa na samom početku ovog projekta. Mi smo to pravo platili i sad ćemo ga prenijeti na naše donatore, na one koji podržavaju ovu priču. To je neka osnovna poruka ove presice, da želimo prenijeti to pravo dizajna na same naše donatore koji nas podržavaju. Prodaja dresa za građane kreće u 7. mjesecu. Svi koji imaju mjesto na dresu će sigurno htjeti imati taj dres, pa će i klub imati koristi od toga. To je svakako situacija win-win za sve, zaključuje Mikulić. Pozitivac dana je predsjednik Udruge nezavisnih hrvatskih seljaci Mato Mlinarić. Dok su građani šokirani činjenicom da ih nitko od nadležnih institucija nije upozorio na slučajeve salmonelu u mesu iz uvoza, a te iste institucije sada najednom počinju kontrolirati uvezenu hranu, Mlinarić upozorava da je riječ o tako jakom uvoznom lobiju da mu ni ministar poljoprivrede ne može ništa. Mlinarić je tako javno progovorio o onome o čemu svi, pa čak i institucije, šute. Negativac dana je direktor splitske tvrtke Snaga vjetra Željko Bilić, zahvaljujući kojemu je gradnja Pelješkog mosta, koja je trebala početi u siječnju, odgođena do ljeta iduće godine, jer je početkom listopada uložio žalbu na natječajnu dokumentaciju. Mediji su danas doznali da je riječ o tvrtki koja se bavi posredovanjem u trgovini raznovrsnim proizvodima, odnosno s mostogradnjom nema nikakve veze, a prošlu je godinu završila s minusom većim od 1 milijun kuna. Iako joj je žalba odbačena za opstrukciju gradnje Pelješkog mosta, tvrtka neće snositi nikakvu odgovornost. Osim vremenske prognoze, to bi u mreži danas bilo sve. Pratite nas na našim web stranicama i Facebook portalu Mreže TV. Želim vam ugodan vikend. Sutra će na kopnu biti djelomice umjereno do pretežno oblačno. Mjestimice je moguća i kiša. Na sjevernom Jadranu bit će pretežno oblačno uz kišu i pljuskove praćene grmljavinom. U Dalmaciji će biti djelomice do pretežno oblačno s mjestimice obilnijom kišom. Vjetar će na kopnu biti umjeren i jak jugozapadni i južni. Na Jadranu će puhati umjereno i jako, mjestimice i olujno jugo. Najniža jutarnja temperatura na kopnu bit će između 8 i 13 stupnjeva Celzijevih, dok će se dnevna kretati od 12 do 17 stupnjeva Celzijevih. Na sjevernom i srednjem Jadranu ujutro će biti temperatura od 11 do 15 stupnjeva Celzijevih, a tijekom dana će se temperature penjati i do 18 stupnjeva Celzijevih. Jutarnje temperature u Dalmaciji kretat će se od 12 do 16 stupnjeva Celzijevih, a dnevne između 13 i 18 stupnjeva Celzijevih.